Lijep pozdrav svima. U ovom kratkom videu ću objasniti jednu pjesmu Balaševića, inače sam veliki zaljubljenik u Balaševićeve tekstove. I ovo je vjerojatno pjesma isto koju svi znaju, Lepa protivna kći. Ono što je zanimljivo kod Balaševićih pjesama, ona imaju sav taj neki romantični neki ton i većina pjesama se može svirati s udarcem. Zanimljivo je kod njegovih pjesama što imamo te prijelaze gdje mijenjamo jedan akorde po jednim udarcem. Tako nešto što imamo u ovoj pjesmi, promjenu A, mol, G, E. I cijela pjesma ide ovako s ovim udarcem. Sad ću odsvirati tu pjesmu i danas sad ćete skušiti kako ide princip. I zanimljivo je da bitno je da upamtite kod ovog udarca. Možete uvijek ubacivati taj neki dio. Još sam bio sasvim mlad, neke barske ptice sam lovio tad, kad je došlo da se kupa Lepa protivna kći. Nije znala da sam ja, da je gledam krišom kroz trsku i šaš. Nadam se da ćete nešto iz toga, neku pouku povući.